Gospodine Karamarko, dakle, neupitno je da je vaša obitelj preko Josipa Petrovića zapravo zarađivala u suradnji uh, radeći za mol. Um, je li onda moralno da vi, između ostalog, kao političar sudjelujete u bilo kakvom odlučivanju u odnosu i na mol Hrvatska-Mađarska? Mislim se, Bože, koliko neistinih tih tvrdnji u samom pitanju. Šta je neupitno? Dakle, u 2012. supruga potpisala ugovor sa firmom gospodina Petrovića, radila poslove marketinga i PR-a 2012. prije nego što sam postao presni HDZ-a i taj ugovor prekinuli u momentu kad se znalo da ću postati član vlade. Prema tome o čemu govorimo? Postoji ne samo taj ugovor, moj suprug dakle to je ugovor privatnih firmi. Postoji ih više, o čemu govorimo, mislim, na koji način to pa govorimo. Pa već ste u to vrijeme kao šefa oporbene stranke htjeli doći na vlast. Ne, nisam bio šef oporbene stranke uh, i 12. kad je to potpisano, tek u svibnju sam postao. Ali kasnije dok je ugovor trajao. Da, je... i šta se događalo, mislim, u čemu je problem? Koja je vrsta poslova koja je ta firma radila? Dvije privatne firme su u pitanju, nije suprotka radila za INU mo. Razumite? Mislite da je u ovom trenutku dovoljno da se vi izuzmete od bilo kakvih odlučivanja? Pa mislim, ja sam malo... to sam rekao i to dragovoljno radim. Jer mislim da je to u redu. Predsjednik ste stranke, najveće stranke u Hrvatskoj koja u ovom trenutku određuje nacionalnu politiku. Kako ćete se moći izuzeti od svega ovoga? Pa u čemu je problem, molim se? Evo, danas je počelo rad povjerenstvo, dakle, koje će govoriti o sukobu interesa. Ja znam da ja nisam u nikakvom sukobu interesa. Prema tome, dok to povjerenstvo ne završi svoj rad, ja neću pričati ni o problemima INE Mola i doista ako bude nekakvih situacija gdje će se odlučivati o tim pitanjima, sigurno da će se i u tim situacijama izuzeti. Ali dopustite, molim vas, kad to prođe, na način kako očekujem da će proći, da imam pravo izazeti svoje mišljenje o INI i molu i interesima Hrvatske. Vi dok izražavate svoje mišljenje o molu i arbitraži i svemu tome i dalje na neki način utječete na cijeli posao? Ma gledajte uvijek svako od nas može utjecati ili ne utjecati jer odlučuje većina i u vladi i u saboru. Odlučuje zdrav razum, odlučuje rekao bih logika e, interesa Hrvatske. Prema tome ja doista ne vidim u čemu je problem ako ja kažem da trebamo više razgovarati a manje se suditi. Ja sam rekao jednu stvar, gledajte 2014. je počela ta arbitraža. Neki kažu da ako izgubimo, ne daj Bože, da bi nas to moglo koštati milijarde kuna. Prema tome, mene samo zanima kako bi nakon jednog takvog financijskog udara mi krpali proračun sljedeće godine ili one godine iza. Ja samo o tome razmišljam. Ja razmišljam o skupim troškovima odvjetničke kuće koja zastupa Hrvatsku. Prema tome, to je pitanje skrbi o nacionalnim interesima, a ne nešto drugo arbitraža ide dalje. Mi smo i neki dan dakle, podržali da arbitraža ide dalje. Pitanje je da li se ona može zaustaviti. Molimo Boga da ju dobimo. Pregovaračke pozicije, premijer, apropo te arbitraže i mogućih pregovora dalje s Mađarskom ne otkriva. jel bi to trebalo biti javno? A to pitajte je premijera. Gledajte, ja Što kažem, ja sam se izuzeo iz svega toga. E, mislim da bi trebalo biti javno. Jer trebala bi biti javna priča skroz od momenta kad je Račan prodao Inu i za koje novce i šta su sve Mađari tada dobili. Trebalo bi vidjeti šta se sve događa. Šta se događa za vrijeme Milanovićeve vlade, a onda takvu jednu kompletnu sliku probati analizirati. A ne ovako paušalno raditi afere tamo gdje ih nema i gdje se ne mogu raditi. Jeste li gospodine Karamarko u Finskoj lobirali za energetski posao uh, ruske tvrtke? Ma dajte, molim vas, Ajmo biti malo ozbiljni. Jer ovo je misija za viceve ili ovo je ozbiljan dnevnik? Šalim se naravno, naravno da to nije istina. Pa kako se to priča? Ali ozbiljno je pitanje. Pa, da, dakle, tamo je objavljeno. Dakle, bili ste ovako, tamo u kojem svojstvu? Dakle, bio sam tamo i sam bio pozvan na gospodarski forum gdje su bili pozvani neki političari, ne i gospodarstvenici. I to je bila sva moja uloga tamo. Slušao sam fina predavanja dva dana, ništa drugo. U Saboru se pokreće inicijativa oporbe za vašim opozivom. Očekujete li da će možda na stranu oporbe, prvenstveno SDP-a, stati i vaš partner Most? Koliko sam razumio kolege iz Mosta, oni čekaju dakle, rješenje povjerenstva za sukob interesa i prema tome nakon toga će odlučiti šta će oni napraviti. E, dakle, taj e, zahtjev za opoziv je doista više nego smiješan. Jer ide od onih koji su četiri godine urušavali sustav ove države i gospodarski, sigurnosti, kako god hoćete. No, vratimo se na vaše partnere iz Mosta. Upravo su oni, između ostalog, prvi otvorili ovu priču i povezali vas sa mogućim kršenjem i negativnim utjecajem na nacionalni interes. Vrlo neozbiljno, vrlo neodgovodno, pogotovo preko toga što se zove obitelj. Dakle, ja neću dopustiti da niko ugrožava moju obitelj zbog svojih paušalnih ocjena i nepoznavanja situacije upravo tako u ovu priču je upletena vaša obitelj ali s druge strane svi se sjećamo uh, afere imostroj slučaja gospodina žužula koji je zbog poslova svoje supruge napustio vladu bit razlika? Bitna je u tome što je tamo postao slučaj, ovdje nije postao i ne postoji nikakav slučaj. Isto tako imali smo slučaj u prošlom mandatu, recimo da netko jako dobro posloji sa Ljubljanskom bankom, iako je Hrvatska bila u sporu sa Ljubljanskom bankom. Na koga mislite? Pa gledajte, to ćete vi jako dobro znati. E, s druge strane, imali smo ministre čije su supruge jako konkretno poslovali, baš u sferi energetike i tako dalje. Ništa toga, dakle nisu bile afere, nisu bile afere, a danas se izmišlja afera koja to nije. Ima li još uh, možda poslova i još nekakvih tvrtki koje bi mogle se ovih dana izvući kao potencijalno pa, Zar je to sporne? uopće važno? Zar dvije privatne tvrtke ili jedna privatna tvrtka ne može imati poslovne ugode sa drugim tvrtkama? Zar je to postao problem? Pojavio se nekakav Gavrilović, pa ponovit ću ono što sam kolegama ponovio. Zar doista sondiranje plasmana, pašteta i mesnih doručaka, evo sad malo karikiran, ugrožava nacionalnu sigurnost, da li to sukob interesa? O čemu govorimo? No, to... Ajde idemo, gledajte, ako sve ova afera, ako je to doista poticanje za malo poduzetništvo, onda je to, onda je to katastrofa. Na koji način mi mislimo uopće ovaj, raditi? Pazite, nanosi se velika šteta jednoj maloj firmi od kojoj živi šest, sedam, ne znam, obitelj. Na pamet pričam. Prema tome, gledajte, budimo oprezni kad su ovakve stvari u pitanju no s druge pak strane mislite li da ste možda sve ovo mogli spriječiti da ste otvoreno možda kada ste postali prvi potpredsjednik vlade iako vas zakon ne obvezuje Rekli supruga radi to i to. Šta ja da sam rekao? Supruga je nekad radila sa tom i tom firmom. Ne, pričamo o ovom što se pa, radi aktualno. ja. Znači, ja ako sam prvi potpresnik vlade, moram otkriti sve klijente moje supruge, a ona se bavi PR-om i marketingom. Pa čekajte, to je bilo neozbiljno prema tim klijentima. Ja nemam pravo na to. Uostalom, sada me pitate da ih nabroji, ja ih ne bih znao ni nabrojati. Imate li povje, uh, i dalje uživate li povjerenje premijera Oreškovića ili vlada ja Vlada je stabilna dok god hrvatska demokratska zajednica to želi. Prema tome, a mi to želimo. Pošto su počeli pozitivni trendovi i dobre reakcije iz Brisela, iz MMF-a, ja ne vidim razloga da se situacija mijenja, da pače. Spremate li se za prijevremene izbore? Prijevremeni izbori nikako, jer je to preveliki gubitak vremena i neopravo na tom. E, postavlja se pitanje od jučer kad nije u Saboru raspravljeno, želi li vlada i vladajuća stranka smijeniti Dinka Cvita na glavnog državnog odvjetnika? Dobili smo izvješće. Izvješće je u meritornim uh, ministarstvima dobit ćemo to na koordinaciju, dobit ćemo na vladu i ovisi o analizi i našem razgovoru i diskusiji, ovisi kako ćemo glasovati. Kao šef najveće parlamentarne stranke i najveće stranke u Hrvatskom, je li vam neugodno gledati ovo što smo gledali zadnja tri tjedna kada vaša stranka prvenstveno ne može skupiti većinu u parlamentu? Ne samo naša, naravno da to nije dobro, upravo ste nije ni ugodno. Zato sam danas bio na klubu i zato sam danas održao tamo govor kakav sam trebao održati. Zato je danas u pola deset ili pa poslije već izglasano. Ono Hoćete je... ih kazniti? Sutra imamo predsjedništvo i vjerujte da ćemo pokušati naći načina da se u budućnosti takve stvari kažnjave. Za koje vjerujem da se neće događati. Puno vam hvala, ga,